Evo, ja ću vam se najprije zahvaliti što ste došli u ovako vrijeme na nedjelju i da ste nas podržali u ovoj našoj preskonferenciji. Ono o čemu ćemo danas pričati jest činjenica da sutra u saborsku proceduru idu izmjene Zakona o prostornom uređenju i Zakona o gradnji, takozvani Bačićevi zakoni. Struka je rekla da zakon ne valja. Struka se nije slušala tijekom izrade zakona. Nisu se slušali ni SDP-ovi saborski zastupnici koji su redom se izjašnjavali kako zakon nije dobar i štetan za građane. Zanemario se osjećaj za građane i za naše vlasništvo. O samim zakonu i saborskoj proceduri će nam kasnije nešto reći saborski zastupnik Dalibor Domitrović i o možda lokalnoj samoupravi, kako to utječe na sve nas, će reći i Damir Mateljan, načelnik općine Kamanje. Ovim se izmjenama zakona daju ovlasti, uvjetno rečeno velikim investitorima, da mogu izvršiti komasaciju ukoliko imaju 51% građevinskog zemljišta, to jest okrupniti zemljište kako bi mogli negdje nešto graditi. Ukoliko vlasnici ne pristanu na takvo nešto, investitorima se nudi mogućnost izvlaštenja. Dakle, oduzimanja vlasništva građanima. Nadalje, ukoliko investitor želi graditi na nekom mjestu gdje grad nije planirao, njemu će se dati ta mogućnost, dok istovremeno će grad morati izgraditi svu infrastrukturu i platiti sve ostale radnje kao i izvlaštenja građana. Dakle, zakon je izuzetno štetan i zakon nam donosi jako nekakvu, ajmo reći, nezavidnu budućnost što se tiče vlasništva naših građana. Ono što je nama u Karlovcu bitno za reći je da će sutra u Saboru naš gradonačelnik Damir Mandić, HDZ-ov gradonačelnik, dignuti ruku za ovaj zakon. Zašto? Zato što ga nije briga. Zato što je do sada pokazao da ga nije briga što se u gradu provode razni projekti koji su zapravo za grad loši i štetni i u konačnici financijski upitni. Okrenuo je glavu kada je prva kuća u Zvijezdi pukla, okrenuo je glavu, godinama je okretao glavu kada se u Viku nije ništa radilo, pa danas građani imaju vodu kakvu imaju i neispravnu zdravstvenu vodu će imati još godinama. Njega nije briga za sve to, njega nije briga za grad i nije ga briga za budućnost koju nam donosi ovaj zakon. Dignut će ruku zato što mora, zato jer je stranačka iskaznica važnija od ovoga grada. On će svojim glasom podržati mogućnost da bilo tko sutra ostane bez svoje imovine, da sutra veliki investitori mogu oduzimati našu zemlju da bi je našoj djeci preko sutra prodavali po višestruko većim cijenama. Podržati će mogućnost da nas još jednom opljačkaju. Zato ću pozvati građane, neka se angažiraju, neka dignu svoj glas i neka se priključe. Ako ne znaju kako, mi im u SDP-u Karlovac stojimo na raspolaganju za pomoć. Jer ovo nisu zakoni o uređenju prostora, ovo je recept za urbanistički kaos i za krađu. Evo, toliko od mene. Ja bih sada riječ dala načelniku općine Kamanje Damiru Mateljanu. Hvala lijepo, lijep pozdrav svima. Kad govorimo o prostoru, onda trebamo znati da je uz ljude prostor druga najveća vrijednost drugi najveći potencijal kojom raspolaže određena zajednica, općina, grad, država. Ovi zakoni, ovaj set zakona upravo lokalnoj samoupravi oduzimaju alate za upravljanje tim prostorom. Dakle, za upravljanje jednim od najvećih resursa kojim neka zajednica raspolaže, to je prostor. Ovaj zakon će im to onemogućiti i nadalje će centralizirati upravljanje u ovom slučaju i prostorom. Što zapravo dovodi jedinice lokalne samouprave u situaciju da ne mogu onda upravljati niti sa svojom budućnošću, niti mogu upravljati sa svojim razvojem. Prostor nije taj kojim trebaju upravljati investitori. Prostor je taj kojim mora upravljati lokalna zajednica, odnosno svi građani zajedno.
Ovaj zakon je vrlo čudan iz tog razloga jer ide na ruku velikim investitorima, ide na ruku velikim kompanijama koje apsolutno ničim ne moraju obrazložiti svoje investicije i svoj ulazak u prostor, već im država ovim zakonom daje prednost pred lokalnom zajednicom i pred njezinim građanima. Stoga sam duboko uvjeren da ukoliko se donese ovaj set zakona, on će biti loš kako za lokalnu zajednicu, što naravno uključuje sve ljude u toj zajednici, općini, gradu pa i u županiji, a naravno loše za sve građane ove zemlje. Hvala vam lijepo. Evo, Dalibor Dimitrović, saborski zastupnik. Evo, hvala lijepo još jednom svima što ste se odazvali u preskonferenciju. Kolege prije mene su puno toga pojasnile. Ja ću reći samo da je voda osnovna životna potreba. Vidjeli smo kako je završio Zakon o vodnom gospodarstvu i kakve probleme nam je donio. Prostor je životni resurs i ovaj zakon nas kao i taj o vodnim uslugama vodi u konkretne probleme naših građana. Ministar Bačić je u nekoliko navrata u Saboru ponovio i na Odboru za prostorno uređenje da građevinskog prostora u Hrvatskoj ima dovoljno. Analiza ministarstva je rađena i građevinskog prostora ima dovoljno. Ovim zakonom širimo građevinska područja na način da ih predajemo u ruke velikih investitora. I ovdje donošenjem ovog zakona naši građani će morati braniti svoj prostor. Prostor je zakonom, Ustavom zajamčena kategorija i stoga je ovaj zakon nepravedan, nepravilan, nepošten i trebalo ga je staviti u ponovljeno ili minimalno treće čitanje ili ponovo provesti proceduru i savjetovanja i kompletni postupak donošenja zakona. 3000 primjedaba u javnom savjetovanju, 15% primjedba od struke je prihvaćeno. To je izuzetno malo, to je sramotno. Nije to struka strojari, bravali, stolari, da njih ne bi povredili. To su inženjeri građevine, arhitekti, to su komore, to su naši zavodi, to su naše županije, gradovi koji su davali primjedbe na zakone, no međutim HDZ to nije prihvatio. I ono što je najžalosnije, kako je i kolegica Ehlimana rekla uvodno, da i Damir Mandić, ali i mnogi drugi gradonačelnici, HDZ-ovi gradonačelnici, će dignut ruku za taj zakon. I to je ono žalosno, jer njih su birali građani, oni ne štite interese građana. Smatram, kao i klub zastupnika u Saboru SDP-a, da ova procedura zakonska treba krenuti iz početka, da bi se zakoni trebali povući, ali poznavajući način na koji HDZ funkcionira, sutra u 11, mislim da u 11 sati će biti glasanje i da će ovaj zakon biti donešen na štetu, nažalost, na štetu naših građana. Ono što je najveći problem, urbana komasacija, okrupnjivanje i nakon toga izvlašćivanje. Tu je problem da naši građani potezom pera, upravljanjem ministarstva, znači jedinicama lokalne samouprave se oduzima taj alat, ta mogućnost da upravlja prostorom i urbanu komasaciju provodi ministarstvo. I tu je najveći problem tog zakona. Da ne pričamo dalje i o Zakonu o gradnji, gdje da, ima određenih dobrih stvari, gdje se ubrzava postupak ishođenja građevinske dozvole, ali sve na uštrb sigurnosti naših građana, a vi znate ovdje u Zvijezdi šta se dogodilo, kolika je sada sigurnost, šta su napravili iz grada, a ovim donošenjem ovog zakona ti propisi se još više rade labaviji
i investitorima se dozvoljava da takve stvari rade. Zato evo i klub zastupnika, ali i regionalna i lokalna uprava u onim dijelovima gdje je SDP na vlasti, a i naši koalicijski partneri i prijatelji sa lijevog spektra, lijevog političkog spektra neće podržati ovaj zakon. Evo, ja imam toliko, ako imate pitanja još možemo odgovoriti. Ako on ipak prođe, neki su već najavili da će dizati tužbe i tako dalje, šta SDP još može napraviti tako zakon? Vi ćete protiv, naravno i vi i svako ko promišlja o tome, ali ako prođe, a većinu mogu skupiti, koji su još modeli kojim se može boriti protiv toga? Pa tako je, još nije odlučeno koji će daljnji koraci biti. Moramo sačekati ponedjeljak glasanje da ne prejudiciramo, ali zasigurno bit će poduzeti neki još koraci. Da li će, pretpostavljam da je ocjena ustavnosti zakona, ali određeni još koraci. Borit ćemo se prije svega za svoje građane i sa svim alatima koji su nam na raspolaganju. Mogućnosti postoje, recimo urbana komasacija imaju je uglavnom sve evropske zemlje, ali na drugi način i kroz zakonsku osnovu, ali i kroz podzakonske akte. Tu je vrlo jednostavno rješivo da onaj ostatak od 49% koji ide u izvlašćivanje može se izvlastiti prijedlogom zakonskim ili podzakonskim aktom ako se složi 60 ili 70% vlasnika. I riješili smo problem. A ne ovdje 51% će zakupiti privatni investitor i on ima pravo 49% izvlastiti. Zašto bi on nekoga, mene, nju, vas, zašto bi izvlastio? To je kršenje onog, kako sam rekao, ustavnog prava na vlasništvo. Rekli ste na koji način i što bi SDP trebao učiniti da ovaj zakon ne bude donešen. Nažalost, svjedoci smo da HDZ ima većinu u Saboru, da ima vladu i da su oni ovaj zakon predložili i da će oni ovaj zakon donijeti. Ono što ko najviše može utjecati na to da ovakav zakon i ovakvi zakoni u budućem ne budu donošeni su građani koji svojim glasom na izborima ne trebaju glasiti za tu stranku koja je učinila i koja donosi ovakve zakone. To je jedini način. Dakle, jedini način je da ne postoji više ova vlada koja donosi ovakve zakone. I onda neće biti niti ovakvog nazadnog zakona poput seta ovih zakona koji se sad donose. I rekli ste zapravo da 15% predloga struke su prihvatili. Tako je. Svega samo 15% struke za koju se pozivaju da ima. I to je uglavnom ništa suštinski, nego uglavnom nomotehnički neki kozmetički detalji koji su ispravljeni. SDP je podnio čak 250 amandmana na zakon, naravno su odbijeni. A išli ste na to da se štiti prostor i da se ove tako je, da se prije svega tako je, da se prije svega zaštiti naše građane, vlasništvo naših građana. Hvala vama. Hvala vama, da. Samo malo da napravimo fotografiju.